poštovani kolege profesori, dragi roditelji i učenici, želim vam svima dobrodošlicu na drugi memorijal Juro Kalčić, koji se održava na 146. godišnjicu Kalčićeva rođenja. Kalčić je rođen 13. veljače 1877. u Zagrebu. I svoje glazbeno školovanje je započeo kao devetogodišnjak kad su ga roditelji upisali u tadašnju glazbenu učionu Hrvatskog glazbenog zavoda. Njegov prvi profesor je bio Ivan Erfurt i kasnije Josip Eisenhut. Njegovo školovanje je bilo tako dobro da je vrlo brzo nakon toga sa 18 godina krenuo u Beč i tamo nastavio školovanje kod profesora Pišao biografiju, da. Hernisbergera. Nakon što roditelji zapravo nisu mogli više financijski podržati Kalčića u njegovom školovanju, Kalčić se morao sam nekako pobrinuti za svoje izvore financiranja, pa je počeo svirati u komornoj glazbi i u orkestrima. To je vremenom postalo Kalčićev način života. I tako je prošao kroz cijelu Europu od orkestra do orkestra. 1900. godine nalazi se u Parizu koji će postati njegovo mjesto stalnog boravka. U tom Parizu koji je bio umjetnička metropola Europe, bilo je za Kalčića lako razviti njegove talente. I tada se prvi put vidi što on može. A može toliko da zapravo glazbena kritika se divi njegovom tonu, njegovoj tehnici i njegovoj muzikalnosti. Također, Kalčić razvija neke svoje sposobnosti koje do tada nije iskazivao. On je također i pedagog. Postao je profesor na konzervatoriju u Versaillesu i tu je započela njegova pedagoška karijera. On će kasnije predavati u Zagrebu, gdje je izabran za prvog rektora Zagrebačke glazbene akademije. Također će predavati u Beogradu i Splitu. Također, Kalčić je počeo razvijati svoju skladateljsku djelatnost i njegova skladateljski opus sastoji se danas od 16 kompozicija, kratkih kompozicija za violončelo i glasovi. Također, Kalčić je i prvi hrvatski koncert za violončelo i orkestar 1.0.10. I također, Kalčić je skladao i kvartete, trio, klavirski i klavirski kvintet, a od tog uvodačkog kvarteta danas ćemo slušati mali kvartet i to prvi stavak u izvedbi učenika glazbene škole Pavla Markovca. Također, danas ćemo po prvi put čuti na memorialu koji je do sada bio isključivo čelistički, čućemo i violiniste koji će izvesti Kalčićevu arabesku, koja je izvorno četvrti stavak ovog isto malog kvarteta. Htio bih zahvaliti svima koji su pomogli da se ovaj memorijal koji je počeo prošle godine i ove godine održi. Prvenstveno bih htio zahvaliti ravnateljici glazbene škole, glazbenog učilišta Eli Bašić, profesorici Mireli Buchberger Karlo, koja nam je velikodušno ustupila ovaj prostor za koncert. Također bih htio zahvaliti pročelnici gudačkog odjela glazbenog učilišta Eli Bašić, profesorici Bernardi Debuš-Ređić, jer tu možda nije. I htio bih zahvaliti u svakom slučaju gospođi Ambruš, odnosno gospođi Ambruš koja je u svakom slučaju financijska i intelektualna okosnica ovog memorijala. Htio bih također zahvaliti svim učenicima koje ćete danas čuti i vidjeti ovdje na pozornici, njihovim profesorima i korepetitorima koji su uložili svoje vrijeme i trud da bi one male točkice crne na papiru postale živa glazba. Evo, hvala vam i ravnateljica će sad preuzeti riječ. Hvala vam lijepo, profesor.
profesorim ovim uvodnim riječima, baš ste nas lijepo uveli u ovo večer koje je nadam se posvećeno skladatelju i pedagogu, interpretu, našem čelisti Juri Tkačiću. Ja ću evo samo dvije, tri rečenice napomenuti za one koji su prvi put ovdje, da je znači glazbeno učilište počelo s radom 1965. godine, da je školu osnovala profesorica Eli Bašić, čije ime sada i nosimo. Nekada je ona imala naziv Funkcionalna muzička škola ili Škola funkcionalne muzičke pedagogije. Stoga što mi evo radimo prema metodi funkcionalne muzičke pedagogije, također autorice Eli Bašić. Neću vas sada sa našim metodama i posebnostima, koga zanima imate na web stranici nešto više o tome. Osim toga, evo, zahvalila bi naravno profesoru Četinići, gospođi iz Zaklade InnoLab, što su nas uključili i pozvali u ovaj projekt. I svako od nas je dao svoj doprinos da evo ova večer bude ovako kakva je, da vas možemo ugostiti s jednim lijepim programom i svime što uz to ide. Osim toga, htjela bih naglasiti da ova škola ima lijepu i značajnu tradiciju pedagogije čelističke i to posebno zahvaljujući našoj profesorici Dobrili Berković Magdalenić koja je unazad par godina umirovljena, ali njezini bivši đaci, danas svjetski, možemo reći, čelisti, njenu školu i našu školu evo promiču po cijelom svijetu. Isto tako, jedan od važnijih razloga zašto smo evo objevačke prihvatili su organizaciju i učestvovanje u ovome koncertu je taj što nada se potičemo i djecu i publiku na njegovanje naše hrvatske baštine i izvođenje hrvatskih dijela i hrvatskih skladatelja. Utoliko evo ima puno razloga zašto se veselim ove večeri. Vama želim ugodan provod i nadam se da se na godinu vidimo opet. Hvala. Poštovana publiko, poštovani izvođači, nastavnici, korepetitori, iznimna nam je čast i zadovoljstvo i ove godine podržati održavanje memorijala Juri Tkačić kojima slavimo mladost, upornost, strpljivost i prije svega talent u glazbenom stvaralaštvu u 6 hrvatskih glazbenih škola koje su se u ovim izazovnim vremenima pridružile svojim sudjelovanjem. Zaklada InnoLab, čija sam ja upraviteljica i predstavnik, osnovana je 2020. godine s ciljem promocije, inovacije i darovitosti u svim područjima ljudskog djelovanja. U kulturi nam je naglasak na aktivnostima Istarske kulturne akademije i povezivanju sa umjetnicima izvan Istre. Radujemo se ovogodišnjem drugom memorijalu te srdečno zahvaljujemo glazbenoj školi Pavla Markovca te ravnatelju profesoru Niki Marošiću i inicijatoru memorijala profesoru Niku Četiniću. Isto tako posebno zahvaljujemo glazbenom učilištu Eli Bašić i ravnateljici Mireli Bube Karlo, profesoru mentoru, te članici programskog odbora, profesorici savjetnici Bernardi Debuš-Ređić, kao i profesoru savjetniku, te članu programskog odbora i ovogodišnjeg memorijala, profesoru Mauru Šestanu. Hvala svim izvođačima, posebice i svim nastavnicima, bez kojih ovaj rad i ovi rezultati u glazbenom stvaralaštvu ne bi bili izvedeni. Kao i hvala svima publici koji su se pridružili. Uživajte u izvedbi naših mladih glazbenika.
Thank you.
Thank you.
Ovim je umjetnički dio pozitivno završen. Sad će članovi organizacijskog odbora podijeliti zahvalnice učenicima, profesorima i korepetitorima koji su svojom svirkom doprinijeli ovaj proslav. Pa. Zamolila bih profesora Enrika Šetinića, inicijatora memorijala i predsjednika organizacijskog i programskog odbora da preuzme zahvalnicu. Molim profesoricu ravnateljicu mentora, Mirelu Buhberger-Karlo. Pozivam profesoricu, savjetnicu Bernardu Debuša-Ređić, da preuzme. Molim profesora savjetnika, Maura Šestana, člana programskog odbora, da preuzme zahvalnicu. Sad bih zamolila ravnateljicu i ujedno članicu organizacijskog odbora da podijeli zahvalnice korepetitorima i nastavnicima zajedno sa članicom programskog odbora profesora. Sada ćemo ove koji su ovdje. Luka Magdalenić. Profesor Sven Brajković. Andrija Šimić. Profesorica Mija Grubišić. Ana Marija Bilandžić. Gospođi Barbari Kristof Kambruš. Došla posjeka. Onda ćemo malo pričekati. Sad izvolite. Zahvalnica profesorice Đurđi Knitl-Sušen. Profesorica Nikolina Tičinović. Čalka. Profesor Zvonimir Matošević. Nina Mihaliček. Darij Nikolić. Ivančica Vukoja. Profesor Ivan Bošnjak. Meni je još malo ostalo, da imamo koji došao. Osim Kartuš-Kulin, profesor. Učenicima, Ana Bubić, Leon Muljac, David Pavlović, thank you.
Karačić. Završen. Nadamo se da ćemo sljedeće godine imati još više izvođača i neke druge instrumente i da ćemo se naći ovako u četiri oka, vi i ja, za jednu godinu dana. Hvala vam. Zašto se glazbeno učilište Eli Bašić odlučilo uključiti organiziranje memorijala Juro Tkalčić? Planirate li nastaviti suradnju na memorijalu iduće godine? Eto, drago nam je da nas je glazbena škola Pavao Markovac i zaklada InnoLab uključilo u ovaj projekt i vrlo smo se rado odazvali njihom pozivu, dakle ovo drugi memorijal. Prvi se održao u organizaciji glazbene škole Pavla Markovca i zaklade InnoLab. I evo, nekako sam zaključila da bi mi svojim sudjelovanjem mogli doprinijeti ovome projektu. Ne samo što evo, smo u novoj školi u mogućnosti ponuditi i lijepi prostor za održavanje ovog koncerta, nego i zato evo, što i inače volimo se družiti i surađivati sa ostalim glazbenim i umjetničkim školama i na taj način nekako širiti i prijateljske odnose, razmjenjivati iskustva i djeci pružiti mogućnost neke nove javne djelatnosti, nastupa, a i naravno neke određene edukacije koje svako takvo druženje pruža. Eto, ja vjerujem da ćemo i sljedeće godine već imamo nekih dogovora i naznaka kako bi se malo suradnja proširila i na ostale škole. Ove godine su djelovalo 6 škola iz Hrvatske i vjerujemo da bi bilo još zainteresiranih koji bi se pridružili i evo na taj način malo i povećali broj učesnika. Osim toga, kao što sam već rekla i u uvodnom dijelu, naša škola ima dugu tradiciju čelističke pedagogije, koje evo nastavljaju i današnji mladi nastavnici i trude se u tom ozračju njegovati i glazbu naših hrvatskih autora, što svakako i kao škola podržavamo i inače organiziramo večer hrvatskih skladatelja. I evo, to mi je recimo isto jedna stvar koja, zbog čega me veseli sudjelovanje u ovom projektu. I moram reći da sam
dosta naučila večeras, ne samo iz uvodnog dijela profesora Četinića, već i iz programske knjižice. Dakle, Juro Tkalčić, moram priznati, meni nije bio blizak niti poznat skladatelj, a evo sada znam nešto više. Zahvaljujemo se na odgovoru. Koji su izazovi glazbene pedagogije u radu s mladim violončelistima, odnosno violončelisticama? No, super mi je to pitanje. Kod ste mene pitali. U radu s mladim ja tu uvijek vidim ove najmlađe prvašiće. To mi je najljepši izazov. Nikad ne znate. Dakle, ono pogotovo kod prvašića, ne znam ko će doći, kakva djeca, koliko su zainteresirani. I sad onda kad dođu, namjenim da ih još više zainteresiram i onda kad vidim da su baš motivirani, zainteresirani, onda mi je to najdraže. Dakle, onda mogu smišljati, ne znam, danima kako bi im što prirodnije predstavila, ne znam, desnu, vibrato. Dakle, sve što prirodnije, da vidim, svako mi je dijete malo eksperiment. Dakle, kako bi možda još ranije mogli i što prirodnije početi vibrirati, što ljepše. Dakle, nikad to nije nekakva šablona, nikad to nije nikakva šablona, nego je uvijek izazov što prirodnije, što ljepše, što bolje, ne znam, što ranije. Strašno mi je to izazovno i onda to valjda djeca isto osjete, pa bude onako, kad je neko baš zainteresiran, bude i dobrih rezultata. To mi je najveći izazov, stvarno. Znači, prenosite ljubav prema glazbi na najmlađe naraštaje. Da, možemo da, tako reći. Pokušavam, da, stvarno, trudim se, da. Super, hvala lijepa, hvala. Snima se. Koja su dosadašnja iskustva u organizaciji memorijala? Što ste naučili, odnosno uvidjeli, kao inicijator memorijala Juro Tkalčić i što bi unaprijedili? Imate li planove za idući memorijal? Pa, prvi memorijal, prošlogodišnji memorijal, bio je zapravo najsloženiji u organizacijskom smislu, jer je bio i COVID i imali smo mnogo zadataka te godine. Međutim, ovaj drugi, s obzirom da smo već shvatili kakav je protokol, bilo je lakše, bilo je sve skupa lakše izvesti. Jedini problem je bila dvorana, s obzirom da su dvorane koje su korištene za koncerte u Zagrebu oštećene u potresu, tako da smo, zahvaljujući suradnji sa školom i velikodušnošću zapravo, sa škole Eli Bašić, dobili dvoranu koja je zaista prekrasna. Naravno da sljedeće godine planiram ponovo memorijal, to će biti treći memorijal i nadam se da će biti i drugih instrumenata pored violončele i violine i da će u svakom slučaju biti više publike. Iako i sadašnja publika je bila sasvim ok. Zahvaljujemo na odgovoru. Molim vas da izdvojite primjer dobre prakse u području nastave violončela i poticanja glazbenog stvaralaštva. Evo ovom prilikom bi se osvrnuo na jedan naš zajednički projekt, naš, to znači od drage kolegice profesorice Bernarde Debuš-Ređić iz glazbenog učilišta Eli Bašić, Zagreba, te mog bivšeg učenika, sada i kolegu Antonija Havelke, koji je sad profesor violončela u Karlovcu, i mene i mojih učenika, znači koji sam profesor violončela u Rijeci. Znači, mi smo, surađujemo, osmislili jedan projekt koji smo nazvali Violončelo u više slika, i na početku imali smo ideju da napravimo tri susreta i svaki susret bi bio u jednoj od ovih škola, gdje bi mi sa sobom pozvali nekoliko naših učenika i radili bi s njima tako da, na primjer, svako bi radio sa učenicima drugog kolege. I onda prva ideja je, moramo na kraju takvog susreta napraviti jedan koncert.
Tu se postavi pitanje, trebalo bi imati korepetitora. Ako ga ne možemo imati, pa trebalo bi zamoliti onoga iz domicilne škole u kome se nađemo. Puno problema i s druge strane još je taj problem ako s nekim radite neko gradivo, baš kažemo tijekom tog dana, teško da može to izvesti na večer, na tom koncertu, jer to postane stres i mislim te nove informacije u tom trenutku malo, kažemo, zbunjuju učenike. I tih koncerata zajedničkih i natjecanja postoje, opet bi se dobilo jedan osjećaj kompetitivnosti. Onda smo podijelili posao i zamolili našeg mlađeg kolegu Antonija Havelko, koji ima stvarno veliko iskustvo u komornoj glazbi, i on tijekom svakog susreta priprema ansamble violončela. Mi znači na vrijeme odlučujemo šta bi taj ansambl svirao i formiramo tako jedan ansambl osnovne škole, jedan ansambl violončela srednje škole. I tijekom tog našeg susreta kolegica Bernarda i ja radimo sa učenicima individualno ne komornu glazbu, nego skladbe koje oni inače sviraju u solo repertuaru. Znači dajemo im savjete, malo poslušamo, tako da imaju taj osjećaj jednog, kažemo, seminara, da rade s drugim profesorom, a istovremeno, po nekom smišljenom rasporedu, da ne dođe do kolizije termina, naravno, kolega Antoni priprema ansamble za taj nastup. I jako je dobra ta formula, stvarno, evo, druge godine to radimo, podržavaju nas ravnatelji naše škole, podržavaju roditelji, jer na kraju roditelji voze, na primjer, iz Rijeke u Zagreb, u Karlovac, iz Zagreba u Rijeku, u Karlovac i tako, stvarno su voljni tu praktički biti cijeli dan u drugom gradu, počeka taj koncert, to je isto jedna, kažemo, jedna žrtva na neki način, jer djeca, na primjer, imaju jednu profesionalnu korist od toga, a s druge strane ne osjećaju taj pritisak kompetitivnosti, nego moraju surađivati da na tom zadnjem nastupu. I to daje s jedne strane jednu opuštenu atmosferu, lijepo druženje, a s druge strane i jednu profesionalnu korist od toga. Jako zanimljivo. Recite nam, molim vas, koliko učenika glazbenih škola koji su uključeni u projekt je uključeno, odnosno sudjeluje u ovom projektu? Ovako, u ovom projektu za sada praktički sudjeluju otprilike 20 učenika, kažemo, zato što taj broj ne može se jednostavno fizički u jednom danu imati puno više učenika. Zato smo mi sada to limitirali na nas troje, da se uspije napraviti u jednom susretu. Mm-hmm. Jer jednostavno fizički se ne uspije drugačije. Dobro. Hvala na odgovoru. Recite nam što bi predložili da se uvede, odnosno napravi s ciljem jače promocije glazbe, odnosno glazbene pedagogije u Hrvatskoj. Pa svakako za, pardon, sad samo porežite da jednom moram pitati. Vi mislite na obrazovanje baš glazbenih škola ili uopće? Na obrazovanje glazbenih škola u prvom redu, međutim isto tako na promociju glazbe i glazbene pedagogije i u okviru redovnog kurikuluma u osnovnim školama koje nisu glazbene. Znači jedno i drugo. Pa u svakom slučaju za cjelokupno obrazovanje glazba je vrlo, vrlo bitna, jer ona pomaže u razvoju emocionalno, intelektualno i na kraju i svirajući instrumente djeca razvijaju finu motoriku, što danas je jedan veliki problem, jer vi ćete često vidjeti da danas djeca nisu spretna, bi rekli, dovoljno. I ruke, mislim, najviše rade s palcem. Jer za igrice i za... I to je, na primjer, jedna od problema današnjice.
S druge strane, zašto je isto glazba bitna i vrlo bitna? Zato što kroz glazbu uči se djecu na jedno poštenje. Jer kad vi izađete, što su danas ta djeca izašli, vi ste nekako sami sa svojim znanjem. Ne možete se sakriti ni iza čega. I imate taj odnos odgovornosti, što danas možda fali. Uh-huh. A to imate direktan, kažemo, feedback svog rada. Uh-huh. Nekad bude bolno, ali s tim čovjek raste. Uh-huh. Znači, red, rad i disciplina. Jer bez toga nema dugoročno rezultata u glazbi. Sigurno. I na kraju, mislim, kad čovjek nešto napravi, koliko god bude njegov doseg, zna da je pobjedio sebe na neki način. Bude mu drago. Bude mu sigurno drago. Hvala vam lijepo. Evo. Kakvi su budući planovi zaklade InnoLab za razvoj i poticanje glazbene kulture i stvaralaštva? Iznimno smo ponosni što imamo prilike kao generalni pokrovitelj i suorganizator sudjelovati po drugi put na organizaciji memorijala Juro Tkalčić, koji je okupio mlade nade i talente iz 6 hrvatskih glazbenih škola. Međuvremenu imali smo prilike i na razini organizacijskog i programskog odbora razgovarati o mogućnostima za daljnje unapređivanje glazbenog stvaralaštva, u ovom slučaju s naglaskom na razvoj i promociju u području nastave i pedagogije violončela, tako da imamo neke planove za iduću godinu u suradnji sa stručnim vijećem za violončelo na razini Hrvatske, sa kojim i do sada imamo jako dobru suradnju i na organizaciji ova dva memorijala. A s druge strane, evo, neka nam je, tako kažem, potajna želja da organiziramo Zagrebački klavirski maraton po uzoru na Labinski klavirski maraton. Tim više što su dvije članice upravnog odbora zaklade rodom iz Labina, pa bi vrlo rado prenijeli i tu nekakvu mogućnost i realizirali je u Zagrebu. Hvala vam.